Znate li što je 22. rujna? To je dan kada se u prosjeku rađa najviše djece. A što vi mislite zašto je baš 22. rujna? Zato što je nova godina, 1.1. A jel znate možda nekog tko je rođen u rujnu? Znam. Imate više prijatelja koji su rođeni u rujnu ili u ostalo doba godine? Imam najviše u 10. 22. September. Yes. No? It's a day when the most babies are born in the whole year. Okay. And what do you think, why is that? New year. Blackout in New Year? Something like that? Okay, and do you know a lot of people that are born in September? Yeah. Yeah. Ne mogu se sad sjetiti. To je dan kada se najviše djece rodilo u prosjeku. Aha. A šta vi mislite zašto je to tako? Pa ne znam. Znate možda nekog ko je rođen 22. rujna? Ne znam. Ja sam 35. rođena. Daleko od traga. Redu, hvala vam. 22. rujna. To sad ne bi znala točno. Zapravo, neću to ništa. To je Oktoberfest. Nije, nije, kod nas nije, to kod nas ništa. Nešto se održava, tu sam vidjela, ali ne znam točno da li je to to. To je dan kada se najviše djece u prosjeku rađa. A to? Šta vi mislite, zašto? Zašto? Od rujna, u prvi mjesec, pa nova godina je bila, pa onda to tako, jel? Od nove godine. Da. Da, slave. Ne, živi nikoga, ne znam, ne bi znala. Moje je 11. mjesec. Da. Ne znam. To je dan kada se u prosjeku rađa najviše djece. A šta mislite, zašto je to tako? Koji bi mogao biti razlog da se baš u rujnu rađaju djeca najviše? Pa jesen dolazi, to neka poveznica, ali ne znam. Ali znate nekog tko je tada rođen? Ne. Ne znam. Zadnji dan Burger Fest. Zadnji dan ljeta. Ne, 22. rujna je dan kada se u prosjeku rađa najviše djece. A šta mislite zašto? Su se za Božić veseli. Da. U 12. mjesecu. Znate nekog možda koji je tada rođen? Par dana okolo možda. Da. Ja, na primjer. Znači, blizu. Da, ja znam nekoli, tu su ljudi, 22. i 3. 22. rujna. A nemojte me snimati, molim vas. To je dan kada se rađe najviše djece u prosjeku. A šta mislite zašto je to tako? Zato što svi za novu godinu ostanu trudni. Može biti. 22. rujna. To je dan kada se u prosjeku najviše djeca rađa. A šta mislite zašto je to tako? Bez drugog rujna. Zato što... A ne može biti. Čekaj, može. Zato što su ovi iz Njemačke dođu za Božić, pa je tamo 22. rujna. Odličan odgovor. A znate vi nekog koja je rođen 22.